Ovaj svečani skup započet ćemo s himnom hrvatskog naroda. Prije samog početka druge redovite izborne skupštine mladež u Panju Srećna Bosna, pozvala bih predsjednicu mladeža općinskog odbora HDZ-a 1990 Gustavača Martinu Puljić da se obrati. Pozdravljam, danas na ovoj skupštini mi mladi dogovorili smo se da pomognemo našim sugrađanima, Stipi Čerkezu iz Donje Rovne Busovača. Naime, Stipo ima 22 godine, od rođenja je nepokretan i mentalno retardiran. Trenutno se nalazi u centru Duga u Novom Travniku. Mi mladi smo već prikupili određenu svotu novca, te ovom prilikom molim i vas prisutne da se priključite i sudjelujete u ovoj humanitarnoj akciji za kupovinu kolica koja su našem Stipi neophodna. Hvala. Zahvaljujem Martini. Kao koordinator mladeži županije Središnja Bosna predlažem sljedeće radno predsjedništvo. Martina Puljić Busovača, Mateo Gađa Uskoplje, Branimir Miličević Konjica. Prijedlog stavljam na javno glasovanje. Tko je za? Dizanjem ruku, naravno, glasamo. Usvojeno je jednoglasno. Radno predsjedništvo, molim da se pridruži glasovanje. Od pozvanih 116 članova Mlade županije Središnja Bosna, skupštine prisustvuje 108 članova. Dakle, skupština može samo da vas dobro. Svi ste dobili poslovnik rada izborne skupštine, dnevni red. Ja ću pročitati sad dnevni red i ste prijedlog staviti na javno glasovanje. Točka broj 1. Osvajanje poslovnika o radu izborne skupštine Mlade županijskog odbora HDZ-a 1990 županije Središnja Bosna. Točka broj 2. Izbor radnih tijela, već smo izabrali radno predsjedništvo. Pod točkom broj 3. Pozdrav gostiju. Zatim izbor članova županijskog odbora Mlade županije Središnja Bosna. Nakon toga stanka trajanje 10 minuta radi konsultiranja tijela županijskog odbora mladeži. Potvrđivanje predloženih tijela. Zatim proglašenje izbora, nakon toga obraćanje novoizabranog predsjednika Mlade županije Središnja Bosna i zaključivanje rada izborne skupštine. Dajem prijedlog na usvajanje. Glasa se rukama javno. Tko je za? Pratiti ovaj veličanstveni skup svim predstavnicima udruga proisteklih iz Domovinskog rata. Evo u Busovači dogovorili smo se da druga izborna skupština, sve što su mladi predložili, samo su se sa mnom konsultirali. Zaista nijednu riječ nisam trebala niti dodat, niti oduzet. Naime, impresionirali su me sa svima ovima, evo do danas, kako je evo i potvrđeno da ova današnja skupština bude veličanstvena i još jednom velika hvala. Što danas reći vama mladima? Evo, drago mi je da ste se angažirali, da ste se aktivirali, da ste se uključili u politiku, da ste prepoznali politiku HDZ-a 1990. Zajedno, vi mladi u HDZ-u 1990, zajedno sa vodstvom naše stranke, zajedno sa drugim strankama koje imaju predznak Hrvatski i svima drugima koji vole i Središnju Bosnu i Bosnu i Hercegovinu, ali prije svega, koji neće reći da Hrvati trebaju negdje živjeti tamo, da oni nisu jednakopravni, da oni nisu konstitutivni. Na vama je zadaća da se izborimo za našu jednakopravnost, za našu konstitutivnost. Na vama je, a od nas tražite i brzo nas mijenjajte. Vi preuzimajte određene pozicije gdje ćete pomoći prije svega sebi kada je u pitanju zapošljavanje, stipendiranje, školovanje i svima oni koji odu iz Bosne i Hercegovine da se vrati u Središnju Bosnu jer je najljepša ovdje i sigurno zato to potvrđuje vaš ovdje dolazak. Još jednom, velika hvala zaista na svem ovome što su činile ove ovdje djevojke i ove ovdje mladići, oni koji budu izabrani. Ja vjerujem da je to od vas bilo, iz vaših organizacija,
jednoglasno da je to prijedlog koji ćete vi ovdje podržati, a kada izaberemo danas mladež županijskog odbora, kada izaberemo vodstvo mladeži županijskog odbora, na svima nama je da damo potporu, da nas je svaki dan sve više na radnim mjestima, da svaki dan imamo više stipendija, da se obraćamo jednim drugima i ono kako kažu u telekomunikacijama, da stvaramo mrežu, network i to, da budemo nešto što nas niko ne može razdvojiti. Još jednom hvala i sretno vam svima. Zahvaljujem predsjednici Ospo. Zamolila bi gospodina Rudu Vidovića da nam se obrati. Poštovano radno predsjedništvo, draga naša mladeži, kolegice i kolege, stranički prijatelji, evo i meni je pripala čast kao dopredsjedniku HDZ-a 1990 sa prostora Središnje Bosne, ali i zadovoljstvo da vas danas pozdravim na ovom, rekao bi, veličanstvenom skupu, gdje ispred, evo, nas koji govorimo, stoje mladi ljudi koji sa svojim pogledima očekuju od nas, seniora, dakle ne veterana, da vam kažemo par riječi, da na ovakav način iskažemo apsolutnu podršku. Ali nekoliko riječi u zadnjih 7 godina, sad će 8. travnja 7 godina kako postoji HDZ 1990. Dakle, vrijedilo se i tad organizirati, vrijedilo se organizirati u političku stranku koja je tad reagirala na onako ponuđene ustavne promjene, vrijedilo se kroz ovih 7 godina boriti i doživjeti da na jednoj županijskoj skupštini imamo ovakav odziv. To pokazuje da smo na pravom putu, to pokazuje da smo izabrali pravu politiku. To potvrđuje da smo bili u pravu. Mi smo omogućili i nama, HDZ-u 1990, ali i drugim hrvatskim strankama, i neka smo, da danas sjedimo ravnopravno, da razgovaramo o jednakopravnosti hrvatskog naroda i da se jučer u Briselu razgovara sa zajedno s našim predsjednikom o našoj budućnosti. Da se dogodilo 2006. ono što je bilo naumljeno kroz ustavni paket, travanjski paket, pitanje bi bilo da li bi bili faktor za stolom i siguran sam da smo ispravno postupili i tako ćemo nastaviti dalje. No ono što želim vama kazati, i vi ste ispravno postupili, i vi ste se mladi ljudi odlučili baviti politikom i dobru ste procjenu napravili. Ja vam čestitam, dakle, na vašoj procjeni. Odabrali ste političku stranku koja sigurno ima budućnost i koja kroz ovih, rekao sam, 7 godina je pokazala zapravo šta hoće, na koji način se može boriti za interes svog hrvatskog naroda. I mi tad se nismo borili za fotelje Martin Rudo i Slavice, ne znam kako su nas neki prozivali. Mi smo se tad 2006. godine nastojali izboriti za jednakopravnost. Nismo uspjeli, ali smo otvorili put i dan danas nastavljamo borbu. Što znači da je dobra procjena. Potvrđuje vrijeme ovih 7 godina, potvrđivat će i naredno vrijeme. A vaša dobra procjena zapravo zaslužuje našu pozornost. Nas, kako sam rekao, seniora, koji ćemo vam dati podršku. Nismo mi veterani, iako, evo, neki su bliži veteranima, među kojima sam ja, naravno, ali vi vašom političkom borbom, kroz našu potporu, naših stranačkih tijela, županijskog odbora, predsjedništva stranke i novog predsjedništva stranke koje će se izabrati u 6. mjesecu, siguran sam, evo, kroz ovakav pristup izbornim skupštinama da ćete imati apsolutnu podršku i potporu u vašem političkom djelovanju i na koncu i ostvarivanju vaših osobnih ciljeva. U današnje vrijeme borba za jednakopravnost je, dakle, hrvatskog naroda pitanje broj jedan, ali isto tako za ostvarivanje osobnog cilja, zaposlenje, stipendija, naravno najvažnije pitanje za osobu. Mi smo kroz ovo proteklo vrijeme pokazali da imamo razumijevanje i borit ćemo se. Ovdje sjede ljudi fakultetski obrazovani sa diplomama priznatim u Europi, dolaze tu, rade tu, imaju apsolutno našu podršku i na koncu pokazali su se na mjestima gdje smo, evo mi na neki način, svojim političkim djelovanjem kroz pozicije koje obnašamo zapravo i pomogli. U tom smislu čestitam županijskom odboru koji će biti izabran danas na ovoj izbornoj županijskoj skupštini. I evo, sa pozicije koju ja obnašam, dakle, i kao dopredsjednik stranke sa prostora Središnje Bosne i na pozicije zamjenika ministra komunikacije i prometa u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine, kao član županijskog odbora, apsolutno ćete imati podršku. Ispravno ste odlučili i čestitam izabranim, imate podršku za buduće političko djelovanje. Hvala.
Zahvaljujem gospodinu Rudi Vidoviću. Sada bih zamola do predsjednika stranke, gospodina Martina, zamjenika predsjednika, gospodina Martina Rada. Poštovane mlade dame, mlada gospodo, članovi mladeži HDZ-a 1990, dragi seniori svih općina Srednje Bosne, vidim vas ovdje, zaista je ovo dan za vaš i naš ponos. Od srca vam čestitam na ovom izvrsnom ozračju i veličanstvenoj organizaciji i ovom odazivu. I ovo pokazuje da u Srednjoj Bosni, srcu ne samo Bosne i Hercegovine, nego srcu i duši, ali i kralježnici obrane vitalnog hrvatskog nacionalnog interesa, ne samo Bosne i Hercegovine, nego globalno, ima snage da se digne čelo, da se uspravne glave bori za svoja vlastita politička uvjerenja i da se vjeruje da će doći dan kada ćete vi ovdje u Srednjoj Bosni zasluženo temeljem žrtava kroz povijest i u najnovijem ratu doživjeti i osobnu i nacionalnu satisfakciju. Vi pokazujete da to možete. Pozdravljam vas u ime vodstva stranke. Želim vam uspješan rad ove skupštine, izbor ljudi koji će vas dostojno i odgovorno predstavljati i želim vam da odavde vi danas poručite i uputite poruke nama seniorima. Kakvu hoćete stranku, kakve ljude hoćete na čelu te stranke, kako se treba odnositi prema vašim prioritetima i zahtjevima ljudskim i nacionalnim i da u tom smislu pokrenite sve svoje potencijale, jer bez vašeg udjela krucijalnog mladeži u čitavoj stranci neće biti moguće izvesti političke promjene koje su nužne. Ja vam ovdje neću puno govoriti, rekla je Slavica, hvala joj na svemu ovo što u zadnje vrijeme, ne samo u zadnje vrijeme, a tako energično kad je u pitanju Srednja Bosna i pozicija Hrvata. I Rudo koji je podsjetio na dane nastajanja, rekao bi i zvjezdane trenutke ove stranke, kad nismo podlegli diktatu prvi put u novijoj povijesti, hrvatski zastupnici iz ove stranke i ova stranka nije podlegla diktatu međunarodne zajednice, za razliku onih koji su stavili potpis na to i još danas hoće da se unutar tog zajedničkog okvira obračunaju sa nama. E neće proći, nikako neće proći. Želim vam reći sljedeće. Bio sam dva dana u Briselu prije dva dana. Predvodio sam izaslanstvo Centra za nove inicijative gdje je vodeću ulogu igrao HDZ 1990. Imali smo sastanak, tu su još PDP, SDA, tu je drugi HDZ, ali ovaj put niko nije bio. Znači, imali smo sastanak sa predsjednikom najjače političke grupacije Europi, gospodinom Jutredom Maristarstvom, sastanak je trajao 3 sata. Samo ću vam reći sukus zaključka. U Bosni i Hercegovini mora doći nova politička generacija. Postojeće elite ne koriste vrijeme racionalno, previše se vremena potrošilo uzalud, nema kompromisa, trpe ljudi, trpi građani, trpi student, trpi nezaposlenost, trpi kultura, mora doći do promjene. Morate prepoznati taj moment, ući u taj vlak, ako vam mi ne otvorimo vrata ili prozor, uskačite, mi ćete nas koji vam to branimo. A mi vam nećemo braniti, mi ćemo vam otvoriti vrata, to vam ja sam. Preuzmite vodeću ulogu u formiranju i restrukturiranju mladeži u čitavoj HDZ-a 1990. Bosni i Hercegovini. Vi ste danas, obišao sam sve prostore i non stop sam na terenu, pokazali da ste trenutno najvitalnija organizacija mladeži u čitavom HDZ-u. Čestitam vam od srca, imate pravo na veći utjecaj. Utječite na programski profil stranke. Mi smo narodna stranka. Mi smo stranka demokršćanske orijentacije. Mi smo stranka koja treba voditi računa o socijalno ugroženim, o braniteljima, o invalidima Domovinskog rata, o budućnosti ovih prostora. Moramo se vratiti programima. U čitavoj Bosni i Hercegovini zadnje 3 godine dijele se samo fotelja, godinu i pol se čeka da se podijele, nema programa, može svak sa svakim, može svak protiv koga. HDZ 1990, ja vam ovdje jamčim, bit će lider promjena političke paradigme, a vi ćete biti nosioci tih promjena. Hvala vam i čestitam. Zahvaljujem zamjeniku predsjednika gospodinu Martinu Rabožu.
Prije nego što nastavimo sa izborom članova Županijskog odbora mladeži, krećemo sa dajem na prijedlog na javno glasovanje usvajanja poslovnika o radu izborne skupštine. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Prijedlog usvojen jednoglasno. Došli smo do točke broj 4, izbor članova Županijskog odbora mladeži HDZ-a 1990. Županije Središnja Bosna. Na osnovu pismenih predloga koji su već ranije dostavljeni, predlažem sljedeće na javno glasanje. Vitez Biljana Blaž, Busovača Martina Puljić, Kiseljak Ljiljana Miočević, Kreševo Tomislav Perić, Punjica Branimir Miličević, Travnik Dejan Markunović, Novi Travnik Marina Jerković, Bugo Nana Vidović, Uskoplje Matea Gađa, Jajce Tverca Šimunović, Dobretić i Osip Marić. Dajem prilog na usvajanje, javno glasovanje. S tim da smo se već ranije usuglasili, tko je za, protiv, suzdržan, zahvaljujem prilog usvojen jednoglasno. Zamolila bih sad članove Županijskog odbora da priđu u stolu. Mi ćemo napraviti kratku stanku. Dame i gospodo, stranačke kolegice i kolege, sve vas srdačno pozdravljam. Želim se zahvaliti svima na povjerenju koje ste mi ukazali i nastojat ću ga opravdati. Također se zahvaljujem svima onima koji su djelovali u ovom odboru do sada i to vrlo uspješno. Mišljenja sam kako je potpora seniora bila od ključnog značaja, a posebno potpora naše predsjednice gospođe Slavice Josipović. Vjerujem kako ni ovoga puta ta potpora... Vjerujem da ta potpora ni ovoga puta neće izostati i da ćemo ovaj odbor zajedno učiniti još boljim i još efikasnijim. Mladež naše stranke i našeg županijskog odbora sudjelovala je na brojnim političkim edukacijama. Organizirane su mnoge humanitarne akcije kao što su pomoć siromašnim obiteljima, darivanje djece za Božić i Uskrs i na početku školske godine te mnoge druge aktivnosti. Također županijski odbor HDZ-a 1990. stipendirao je uspješne i socijalno ugrožene studente, te i na taj način ulagao u budućnost kako mladih ljudi, tako i same stranke. Nastojat ćemo nastaviti te pozitivne trendove. Svjesna sam odgovornosti koju preuzimam na sebe, ali sam svjesna i toga da samo zajedno možemo postići više. Stoga moja primarna zadaća bit će približiti politiku naše stranke mladim ljudima, jer politika je plemenito i časno zanimanje, ona je briga za opće dobro. Što se manje bavimo politikom, to se ona više bavi nama. Čuvena izreka da na mladima svijet ostaje, ali ja bih se usudila reći da na stranačkom podmlatku je budućnost stranke. Ulaganje u mladež je ulaganje u budućnost. Pripala mi je čast voditi ovaj županijski odbor, ali uz čast dolazi i velika dužnost. Spremna sam izvršavati svoje obveze i nastavit ću učiniti ovaj odbor, kao što sam već rekla, još boljim i još efikasnijim. Hvala. Još jednom se zahvaljam na ukazanom povjerenju, a za predsjedništvo mladeži HDZ-a 1990. Županija Središnja Bosna predlažem sljedeću. Biljana Blaž Vitez, potpredsjednica, Martina Puljić Busovača, potpredsjednica, Dejan Markunović, Travnik, potpredsjednik, Perca Šimunović, Jajce, potpredsjednik, Branimir Miličević, Fornica, Rizničar i Ljiljana Miočević, Kiseljak, Tajnik. Prijedlog stavljam na javno glasovanje. Tko je za? Protiv? Suzdržani? Prijedlog je usvojen jednoglasno. Ovim zaključujem drugu izbornu skupštinu mladeži Županijskog odbora HDZ-a 1990. Županija Središnja Bosna. Hvala vam svima na dolasku.